Radnici Tiba danas su dobili jednu od 6 zaostalih plaća. Iako im ona puno znači u ovo blagdansko vrijeme, veselja nema jer dugovi su narasli i jedna plaća tek je kap u moru. No uplata plaće nije ih pokolebala u namjeri da pokrenu stečaj poduzeća jer vrijeme poručuju da se agonija prekine. Konkretno stečaj bi nama donio isplatu svih zaostalih plaća. Mi, to je ono prvo i osnovno zašto smo pokrenuli ovaj štrajk. Mi smo ga prvenstveno pokrenuli zbog neisplate plaća. Tibo je prazan. Radnici koji su zbog neisplate plaća u štrajku odlučili su da zbog troškova ne dolaze na posao. Štrajk traje, a danas su se prikupljali potpisi radnika za pokretanje stečaja. Konačnu odluku, kažu, donijet će nakon blagdana. Agonija Tiba počela je 2013. godine dolaskom tadašnje uprave. Oni su napravili to što su napravili. 25 milijuna kuna se potrošilo. Mi ne znamo kamo je taj novac. Tako, tu smo di jesmo. S druge strane, na hrvatskom tržištu, na financijskom tržištu je očigledno nekakva kriza. Imate i s jedne strane za isporučenu robu, recimo tu aludiram na Brodosplit, 2 milijuna kuna isporučeno robe do sad nije realizirano, uplaćeno. Tako sve pomalo je igralo ulogu da dođemo u ovu situaciju u kojoj smo danas. Radnici za sve krive državu koja je 100%-tni vlasnik firme. Mislim da to već ide u sferu kriminala, kriminalnih radnji. Mi smo prije 3 mjeseca dokapitalizirani sa vrijednim zemljištem od 30 milijuna kuna i sad ja pitam i nadležne ljude koji su to odlučili da se mi dokapitaliziramo i da završimo u stečaju. Ne znam, po meni nije to baš neka metoda, to je biti po meni nekakav jedan tipičan način kako izvući novac iz države. Radnici dalje priželjkuju da ih kupi Uljanik, koji se u posljednje vrijeme o tome ne izjašnjava. Upravo je Uljanik grupa na račun Tiba danas uplatila 850 tisuća kuna, dio je to pozajmice koju je Uljanik Tibu trebao dati još u rujnu. Kakva je sudbina Tiba, nitko ne zna. U međuvremenu tvornica ne radi, izjapi prazna, uz portira tu su jedino mačke.